insistiranje u ovom trenutku na republici, autonomiji ili sve, u situaciji kada nemate ništa, onda ćemo se uvek opredeliti za to da se borimo za taj sadržaj i za politike koje zastupamo, evo sada već gotovo 3 decenije. Ono što je ostalo od Srbije mora da se redefiniše, ne da se rastače, kao što to zlonamernici pokušavaju da kažu, ne da se pravi separatizam, jer ovde, i neću više nikada o tome govoriti, mene uopšte ne zanimaju optužbe ovih profesionalnih uništivača Vojvodine o nekakvom separatizmu ovde. Najslušnju priču koju slušam već godinama nazad, a to je priča o mogućem odcepljenju Vojvodine. Dakle, boje se niko drugi nego Nenad Čanak kao ta divna. Taj politički podri, pokorni, smrljivi plan da se provede u gradu. Ako se to zaista desi, ja ću se seliti u nam, to je sigurno. Srpska radikalna stranka saopštila je da će pokrenuti inicijativu kojom bi se iz službene upotrebe uklonili oficijalni simboli autonomne pokrajine Vojvodina, grb i zastava uvedeni 2002. i 2004. godine. Isključivo tradicionalni simboli treba da budu u službenoj upotrebi, navode radikali. Dobro večer, dobrodošli u Upitnik. Da li je ponovna debata o autonomiji Vojvodine, autonomaštvu i separatizmu odraz političkih tenzija u susret mogućim vanrednim izborima ili bi podgrevanje ove teme trebalo da zabrine državu? O Vojvodini i politici čistih računa sa Beogradom i razvoju pokrajine, ali i o izborima, protestima, Srpskoj naprednoj stranci govori Igor Mirović, predsjednik vlade autonomne pokrajine Vojvodine i član predsjedništva Srpske napredne stranke. Dobro večer, dobrodošli u Radio Televiziju Srbije. Dobar večer, hvala vam na pozivu. Taman kad smo pomislili da je Vojvodina politički dosadna, javnost ovih dana zapljusnula izjave koje smo čuli na početku emisije. Kako ste vi razumeli ove izjave? Pre svega, jasno je da se bliže izbori i izveštaj sa zajedničke konferencije Lige socijaldemokrata i, ukoliko sam dobro video, Vojvođanskog fronta, odnosno Vojvođanske partije, jedne zaista male organizacije u Vojvodini, govore o tome da se ukrupnjava politička scena. Pretpostavljam da će pokušati da pređu cenzus na narednim izborima. Inače, politika koju oni zastupaju, i Liga socijaldemokrata Vojvodine i Vojvođanska partija i sve te male organizacije koje se nalaze pod njihovim okriljem, tradicionalno u Vojvodini ne prelaze 4, 5 ili 6%. Čini mi se jednom 1996, ako me sećanje služi, da su se približili nekom procentu od 9,5% glasova. I kada to imate u vidu, kada analizirate čitavu istoriju političkog delovanja u okviru višestranačja, vidjet ćete da to nisu partije koje imaju preveliki uticaj. Ogromna većina građana ne smatra da su u Vojvodini potrebni sukobi sa centralnom vlašću, da su potrebne tenzije, da je potrebno da podižemo rovove, ne bili na neki način izdejstvovali neka posebna prava. Za Vojvodinu mislim da smo protekle 3 godine, mislim da je tim kojim sam rukovodio pokazao da se jednom novom politikom, to sam definisao kao politika okupljanja oko projekata, može mnogo više učiniti, mnogo više konkretnih stvari za građane Vojvodine nego pukim deklaracijama, izjavama, tvitovima ili ne znam kako se to već u modernom jeziku naziva. Međutim, spomenuli ste Vojvođinsku, odnosno sporazum ove dve partije. Vojvođanska partija koja godinama traži formiranje takozvane Republike Vojvodine, koja bi sa Srbijom, kako tvrde, trebalo da bude u državnoj zajednici, i Liga socijaldemokratke Vojvodine koje traže suštinsku autonomiju. Šta je sa autonomijom Vojvodine? U kojoj meri su ovo teme koje zanimaju građane Vojvodine? I ako kažete da je u pitanju ukrupnjavanje političke scene i okupljanje oko jedne ideje, da li je to važna ideja i za vas? Građane u Vojvodini, kao i građane svih drugih delova naše zemlje, pre svega zaokupljaju pitanja ekonomskog razvoja. I kada govorimo o Vojvodini, mi uvek u prvi plan, makar to ja često činim, ističemo ekonomski razvoj, ističemo elemente za njen brži ekonomski razvoj, a samim tim i za brži razvoj čitave naše države. Vojvodina posljednjih godina prednjači u tome. Podsjećava da je samo prošle godine prema evidenciji Nacionalnog zavoda za statistiku više od 20.000 ljudi u Vojvodini našlo posao. Bio sam na otvaranju 20-tak fabrika u Vojvodini. Puno nam je pomogla Vlada Republike Srbije, predsjednik Republike. Vojvodina se razvija i prirodno je, ljudi koji žive u Vojvodini žele da to bude još brže, još organizovanije, da to bude još produktivnije. I to je, rekao bih, i mera autonomije. Kako da se organizujemo, kako da formiramo one institucije koje će doprineti bržem ekonomskom razvoju. Sa druge strane, imamo ljude koji se zalažu za izvršnu, sudsku i zakonodavnu vlast, što znači za stvaranje onih institucija i onih nadležnosti koje bi bile suprotstavljene državnim nadležnostima. Kad imate izvršnu, sudsku i zakonodavnu vlast, znači da preuzimate deo nadležnosti koje ima država Srbija, deo onih nadležnosti koje su propisane Ustavom. I oni to zovu decentralizacijom, nasuprot rigidne centralizacije, kako kažu. U ovom trenutku imamo pravu meru decentralizacije, naravno sa mogućnostima da je proširimo u nekim elementima koji mogu biti mera boljeg i organizovanijeg ekonomskog razvoja. Ako bismo na taj način gledali na decentralizaciju, zapravo bi pristali na koncept stvaranja države Vojvodine koja bi bila suprotstavljena državi Srbije ili drugim delovima države Srbije. Dolazimo u jednu situaciju koja jednostavno tangira sa tezom o separatizmu. Separatizma u Vojvodini nema, jer građani ne podržavaju separatizam, ali ga ima u delovanju ovih političkih stranaka. Sva sreća, građani veoma dobro prepoznaju ko se bori za konkretne interese svih 45 opština, svih krajeva u Vojvodini, pa i Vojvodine u celini, ako to čini samo praznim i pukim deklaracijama. Kad spominjate separatizam, inače smo osetljivi na to pitanje u trenutku kada se, u periodu koji već dugo traje, kada se rešava pitanje Kosova. Mislite li da je realna teza da će posle Kosova doći do otvaranja pitanja osamostaljenja Vojvodine i da postoje realne političke snage u Vojvodini koje se zalažu za tu ideju? Videli smo članak sa ogradio. Rekao sam vam, u Vojvodini postoje političke snage, ali apsolutno bez podrške građana da bi tu ideju mogle i da realizuju u realnom životu. Ne treba se zavaravati. U Evropi postoje snage koje su u ovom momentu pritajene i koje apsolutno čekaju neki novi moment da dodatnim pritisima, uslovljavanjima, vidimo to na drugim primjerima kada je reč o politici koju Republika Srbija danas vodi, tu tezu ponovo aktiviraju, da je ponovo unesu i kroz spoljne pritiske u javni život. To nije ništa novo. To građani treba da znaju, ali kada je reč o, čini mi se, onom što je najvažnije, to je šta građani koji žive u Vojvodini o tome misle. Ja sam uveren da većina građana misli da bi to bila jedna velika avantura koja bi vodila cepanju naše zemlje i da svi dobronamirni ljudi žele naravno najbolje onom kraju u kojem žive, a to je Vojvodina kada govorimo o njima, ali da ne žele da se država cepa, da ne žele da ulaze u takvu vrstu avanture za koju se zalažu između ostalog i predstavnici Lige socijaldemokrata Vojvodine i predstavnici Vojvodinske partije. Vi kažete, građane zanima ekonomija, zanima ih kako će živeti, pa i nosioci ovakve jedne ideje i oni kažu da ih zanima ekonomija i da ih zanima gde su pare koje su namenjene Vojvodini. Da Beograd daje onoliko koliko i nesrazmerno onome što Vojvodina stvori, koja prednjači u ekonomskom razvoju. Dakle, čije su vojvođanske pare? To je pitanje koje često mi možemo da čujemo. Postoje jasno utvrđena pravila kada je reč o raspodeli odgovarajućih poreskih prihoda. Jedan deo prihoda od poreza na lična primanja i od poreza na dobit preduzeća koja posluju na teritoriji Vojvodine pripada budžetu autonomne pokrajine Vojvodine. Ja ću vas podsjetiti da je Vlada na čijem sam čelu u drugoj polovini 2016. zatekla budžet od 62 milijarde dinara. Danas u 2019. mi raspolažemo sa 74 milijarde. Dakle, u realnom privrednom tkivu Vojvodine nastao je novac koji danas pripada budžetu kroz ova dva poreska prihoda, pre svega kompanije, preduzeća, ona preduzeća koja su se otvorila u međuvremenu su kroz porez na dobit i kroz porez na lična primanja, dakle govorimo o onih 20.000 novozaposlenih samo u prošloj godini, zaradili za sve ono što kroz budžet Vojvodine treba da se finansira kada je reč o zdravstvu, o školstvu, o drugim važnim oblastima, o infrastrukturi. To je pravo pitanje kada govorimo o Ustavu Republike, govorimo o 7% u odnosu na budžet Republike. To se ostvaruje u praksi. Hajde da stanemo na ovom mestu. To se ostvaruje u praksi, ali ostaje otvoreno pitanje predvidivosti finansiranja u budućnosti. I kada to kažemo, onda dolazimo do zakona o finansiranju koji je svakako neophodan. Da. Liga socijaldemokrata Vojvodine dostavila je Skupštini Srbije predloge deklaracije o Vojvodini i zakona o finansiranju Vojvodine. Traži se i promjena Ustava da bi se, kako je navedeno, vlast decentralizovala i Vojvodina ostvarila punu autonomiju. Donošenje zakona o finansiranju Vojvodine inače kasni više od 10 godina. Po Ustavu je trebalo da bude donet do kraja 2008. godine. Da pogledamo prilog. Po Ustavu Srbije jasno je kako se novac deli. 7% budžeta Srbije ide u budžet Vojvodine, od čega 2/3 na kapitalne investicije. Mislim da ćemo u 2019. i sa svim ukupnim investicijama prevazići tih 7%. Zakon je svakako nešto što mi treba da donesemo. Mi smo zadovoljni sa obimom budžeta koji se priprema za sljedeću godinu. Danas smo imali uveravanje ministra financija da ćemo biti i više od 7% u odnosu na budžet Republike Srbije, što znači da će biti ispunjen ustavni okvir. Pitanje finansiranja autonomne pokrajine, slažu se stručnjaci, proteklih godina bilo je pre svega političko, a ne ekonomsko pitanje. I iz Evropske unije više puta su stizale poruke kako očekuju da Srbija usvoji zakon o finansiranju Vojvodine, koji je, kao što je i propisan Ustavom Srbije, trebalo da bude donet do 31. decembra 2008. godine. Da, čuli smo više od 10 godina kasni donošenje zakona o finansiranju Vojvodine. Zbog čega? Teško je to objasniti u jednoj rečenici. U tih 10 godina pre svega su... Možda u dve reči, politička volja. Slažem se, ali pre svega su na vlasti bile političke stranke, među njima i Liga socijaldemokrata Vojvodine, koje su propustile tu šansu. U protekle 2,5 godine mi smo u više navrata razgovarali o potrebi da se taj zakon donese. Pre svega, kao što su rekli neimenovani stručnjaci u vašem prilogu, da se praktično stvori model predvidivog finansiranja Vojvodine koji ne bi zavisio od godišnjih planiranja u Ministarstvu financija i u pokrajinskoj vladi, koji bi omogućio neke dodatne mehanizme za dodatno finansiranje. To je ustavna obaveza. Zbog čega ona nije sprovedena? Ne samo što je ustavna obaveza, nego mislim da je pre svega i ekonomska potreba. Nije sprovedena iz prostog razloga što ta tema nije došla na dnevni red, ona nije definisana kao najvažnija tema. Ali vi ste gotovo 3 godine na vlasti u Vojvodini. Zbog čega to nije prioritet? Sprovođenje Ustava, kako je moguće da to nije prioritet? To je pitanje za Vladu Republike Srbije. Ja sam u više navrata govorio da je potrebno doneti zakon, da ga je potrebno doneti što pre, pre svega zbog modela koji će omogućiti da kroz višegodišnju predvidivu varijantu finansiranja mi možemo da potražimo i neke druge izvore kroz neka povoljnija zaduživanja, jer će svako ko pred sobom ima predvidiv model, dakle garantovane prihode, moći da odobri odgovarajuća sredstva iz domaćih i međunarodnih fondova za ekonomski razvoj Vojvodine. Ali imate odličnu saradnju sa Vladom Republike Srbije, to stalno naglašavate. Pa ste pitali Vladu zašto ne donesemo zakon o finansiranju Vojvodine i sprovedemo ustavnu obavezu? Pitao sam više puta Vladu, međutim oni kažu da to nije u prioritetu u ovoj godini. Ja očekujem da to pitanje što pre dođe na dnevni red. O tome je govorio i predsjednik Aleksandar Vučić, govorili su i predstavnici Vlade Republike Srbije. Nema razloga da se od tog pitanja beži. Već 10 godina... Kada govorimo o pitanju koje treba da reši predvidivost finansiranja. Ukoliko govorimo o onome što je teza političkih stranaka koje, ne želim da pominjem, koje su u opoziciji u ovom trenutku, ukoliko bi prihvatili tezu da imamo izvršnu, sudsku i zakonodavnu vlast, ukoliko bi prihvatili tezu da uđemo u tkivo poreskog sistema i da ga menjamo, onda ja nisam za takvu vrstu zakona. Ali ja sam za elemente koji bi omogućili predvidivost finansiranja. To je potrebno. Dok to pitanje ne uradimo, mi smo na neki način godišnjim zajedničkim planiranjem omogućili značajna finansijska sredstva i iz budžeta Republike za razvojne projekte u Vojvodini i taj mehanizam daje veoma dobre rezultate. Da, ali to nisu ova sredstva koja su opredeljena upravo na ovaj način kao ustavna obaveza. To jesu investicije. Ne mogu sa vama da se složim. Ustavna obaveza od 7% se ispunjava. I Vojvodina dobija taj novac i on se nalazi u budžetu Vojvodine. Ne ispunjava se predvidivost modela. I to je nešto što... A zbog čega? Govorio sam, zbog toga što nemamo zakon. Zakon je potreban i ta stvar je potpuno jasna. I ne treba da nas niko... A zašto nemamo zakon ako imate većinu i možete da ga donesete već 3 godine? To je pitanje za vladu Srbije, ne za mene. Da, vi ste rekli da ste u ozbiljnom dijalogu i uz ozbiljnu podršku vlade Srbije napređujete Vojvodinu. Iako vi kažete da vam je potrebna predvidivost, da li ste rekli vladi meni je potrebna predvidivost? Jesam u više navrata. Dok se ne donese zakon, mi smo, ponavljam, definisali jedan model koji zaista daje konkretne rezultate. Govorila je čak i u ovom prilogu o njemu predsjednica vlade, gospođa Brnabić. Dakle, mi pravimo spisak velikih projekata koje zajedno finansiramo i sa tim dodatnim novcem mi prelazimo okvir od 7%. To je proizašlo iz one moje teze okupljanja oko projekata. Vlada Srbije, još dok je predsedavao Aleksandar Vučić, prihvatila je taj koncept, dakle da na osnovu konkretnih projekata kroz dodatne izvore finansiranja i na neki način premašimo tu sumu koja nije mala i sa kojom je Vojvodina u ovom trenutku zadovoljna, imajući u vidu velike projekte koji se u njoj realizuju. Imate li vi neku procenu kada će taj zakon biti donet? Zaista nemam. Smatram da je zakon potreban, ali tempo donošenja zakona zavisi od Narodne skupštine, od vlade. I to je nešto što od njih očekujemo. A šta je vaša lična procena i vaše lično mišljenje kada bi ga trebalo doneti pre sljedećih izbora za mandata ove vlade i vaše? Svakako pre budžetske godine, jer on bi trebao da definiše elemente za svaku budžetsku godinu unapred, za jedan srednjoročni plan ekonomskog razvoja kroz neku vrstu determinacije fiskalnog udela Vojvodine u ukupnom delu fiskalnog potencijala Republike bez namere da se ulazi u promene zakona koji definišu poreske modele. Često ste govorili o tome da Vojvodina u saradnji sa vladom Srbije je napravila u poslednjih godina velike rezultate i u oblasti izgradnje infrastrukture, zdravstva, zatim na planu izgradnje vodovoda, škola, vrtića. Uručili ste ugovore za 56 projekata, milijarde su dinara u pitanju. Šta je ono što je ključni projekat koji se za vašeg mandata realizovao u Vojvodini? Mislim da je ključni projekat izgradnja brze pruge od Beograda do Novog Sada, odnosno od Beograda do Subotice. Jedan veliki, skup, tehnički zahtevan projekat. Za 2 do 3 godine vozom će se između Beograda i Novog Sada putovati za 30-40 minuta. To je bilo veoma važno, ali mislim da je važnije od toga što smo uspostavili jedno zajedništvo. I mislim da je možda i najvažnija stvar da smo promenili politiku koja se u Vojvodini vodila 16 godina. Prvo, mi vodimo politiku čistih ruku. Ranije smo imali incidentne politike, velike pronevere u Razvojnoj banci. Nestalo je 150 miliona evra u Fondu za kapitalno ulaganja, ne manje novca. U Fondu za nove tehnologije, gdje je policija, zamislite, samo u jednom fondu podnela 104 krivične prijave. Verovatno je to raritet za celu Srbiju. Promenili smo mehanizme. Protekle 3 godine Vojvodina nije bila ni na jednoj crnoj strani, zato što nije bilo ni jedne promašene investicije, nije bilo ni jednog raskinutog ugovora, nije bilo ni jednog ugovora gde je izvođač napustio radove. Jednostavno, moj tim je uspeo da postavi stroge mehanizme za infrastrukturnu izgradnju, za razvoj Vojvodine. Gradili smo industrijske zone. Da nismo gradili industrijske zone, predsjednik i njegov tim i članovi vlade ne bi mogli da nam pomognu da dovedu velike investitore, među kojima je čuveni CF koji dolazi u Pančevo. Tako da je promenom politike stvorena klima zajedništva koja je doprinela velikim investicijama. Ako govorimo pojedinačno, radi se i o infrastrukturnim projektima. Gradimo novu zgradu radio televizije, pripremamo se za početak radova na izgradnji Kliničkog centra Vojvodine po uzoru na sjajan projekat koji je već realizovan u Nišu. Ima mnogo posla i potrošio bi sigurno čitavu emisiju kada bi nabrajao sve uspešne projekte koje smo realizovali. Mislim da smo politikom koju smo vodili sebe postavili u prvi plan kada je reč o profesionalizmu, o efikasnosti. To nije samo hvalisanje, to je činjenica jer smo tri godine tu i predsjednik je pre 10-ak dana obilazio Južni Banat i praktično je gotovo samo one projekte koje vodi pokrajinska vlada ocenio nekom, rekao bih, visokom ocenom jer su završeni profesionalno, odgovorno, u roku. Kasnimo samo 3 mjeseca kada je reč o rekonstrukciji Pančevačke bolnice. Naravno nisam zadovoljan, ali reći o velikom... Novi Sad Ruma? Novi Sad Ruma, evo danas je naravno to bila vest. Treba podsjetiti, već 4 godine se najavljuje taj projekat. Jeste, ali vam je promakla vest da je danas kompanija CRBC bila u vladi Srbije, razgovarala sa gospođom Brnabić, naravno od silnih tvitova i retvitova promakne vest da je jedna od najvećih svjetskih kompanija koja veoma dobro radi u Srbiji, priprema se za nastavak radova na koridoru 11, radi ovdje pored Beograda most između Surčina i Obrenovca, priprema izgradnju velikog tehničkog tehnološkog parka na prostoru Zemuna. Tu smo, pregovaramo, dali su ponude. Veliki posao, koridor od dugačak 46 km. Bio sam 4 godine na čelu tima koji je pripremao taj posao. Povezuje 4 opštine praktično. 400.000 stanovnika. Dakle, po nekim podacima koje sam ja našla, važan je za veliki broj građana, a kasni 4 godine. Kad će da počne? I za Novi Sad, i u budućnosti za Šabac, za 4. opštinu koja će se naslanjati na drugi deo tog puta. Počeće onda kada vlada Srbije potpiše ugovor. Ponude su stigle i jedne kineske kompanije, ove koja je danas gost vlade Republike Srbije. Sutra će biti u Novom Sadu na razgovorima sa mojim saradnicima i jedne mađarske. Očekujem da vlada Srbije o tome donese odluku. Saobraćajnice, te brze saobraćajnice, 2 su u planu, je li tako, brze saobraćajnice. One, međutim, neće pomoći onim građanima koji su oštećeni. Počela je rekonstrukcija pruge i sad neki ljudi koji su za Novi Sad dolazili ranije vozovima, ukinuti su vozovi, oni sad moraju dolaziti autobusima. Nije isplaniran dovoljan broj autobusa. Mislite li da može biti rešen problem građana koji zbog tih radova na pruzi Beograd-Novi Sad su ostali bez prevoza? Važno je za 10.000 ljudi. Sigurno može biti rešen problem. Ja sam uputio javni apel predstavnicima grada Novog Sada, opštine Inđija, opštine Sremski Karlovci. Doduše, postoji procedura oko otvaranja novih autobuskih linija koja nije tako jednostavna i definiše određene potrebe u okviru i privredne komore i njihovih asocijacija, ali ja očekujem da ćemo imati rezultat, da će opštine javno objaviti i odgovor na ovaj moj apel i da će pre svega građani Čortanovaca, Banstola i drugih manjih sela koje se nalaze na ovoj trasi, koji su zaista koristili usluge Železnica Srbije, moći da privremeno reše taj problem. Moramo biti strpljivi. Ja znam da građani, kada se nešto gradi, da obično i nemaju razumevanja, ali ovo su stvari koje se rade jednom u 100 godina i moramo biti strpljivi godinu ili 2 dok se taj projekat ne završi. Taj projekat će preporoditi Novi Sad. Svi turisti koji dolaze u Beograd moći će za 35-40 minuta da dođu i u Novi Sad. Taj projekat će biti veoma značajan za transport robe. Povezat će Beograd i Novi Sad i Suboticu i Budimpeštu u budućnosti. 2022. je rok. Tako je. Jednostavno moramo biti strpljivi zato što se radi o velikom projektu. 2 tunela se već buše kroz Frušku Goru i ja očekujem od građana da i oni strpljenjem i odgovornošću na neki način pomognu ovaj projekt. Najavili ste za ovu godinu nastavak revitalizacije zdravstvenog sistema. Međutim, i sami niste zadovoljni kašnjenjem u izgradnji Kliničkog centra Vojvodine. Jedan veliki nacionalni projekat je u pitanju koji je na čekanju 10-ak godina. Zbog čega? Nisam zadovoljan. Sa premijerkom sam razgovarao u protekle 3 ili 4 nedelje 2 ili 3 puta na ovu temu. Pre 2 dana sam razgovarao sa direktorom Kancelarije za javno ulaganje, gospodinom Blagojević, on mi je rekao jednu lepu vest koju evo sad mogu da objavim celokupnoj javnosti, da su otklonjeni svi tehnički problemi koji su bili na relaciji Evropska investiciona banka, jedinica za upravljanje projektom u okviru ministarstva i Kancelarija za javne ulaganja sa naše strane i da ćemo u Ministarstvu zdravlja i da ćemo imati u narednih nekoliko nedelja, ako ja ponovo pogrešim, neka onda to bude na moju dušu, objavljen javni poziv za prikupljanje ponuda za izgradnju tog važnog objekta. To je izuzetno važna stvar. Vi ste rekli da je to čak pitanje opstanka vašeg kabineta. Uzeli ste, iako niste morali, deo odgovornosti. Ponavljam, iako ja tu nemam nikakvu odgovornost, mi smo samo nosioci u formalnom smislu kao investitori nosioci ovog projekta, ali finansijer je praktično Vlada Republike Srbije i njihovi timovi rade na ovom projektu. Ja sam zbog značaja projekata rekao da preuzimam deo odgovornosti na sebe. Kasnimo, nije dobro što kasnimo. Od maja prošle godine tek na intervenciju predsjednice vlade i na moju intervenciju su se razmrdali u jedinici za upravljanje projektom u Ministarstvu zdravlja i evo za proteklih mjesec dana su uspeli da reše neke probleme uz naše ogromne pritiske. Verujem da ćemo u ovoj godini početi radove. Izjavili ste negde da ni sami niste zadovoljni kako se rešavaju neki slučajevi korupcije u Vojvodini. Šta je sa aferama Heterland, klinika za akušerstvo i ginekologiju, kuhinja za predškolsku ustanovu, Radosno detinjstvo? Sve su to neke priče, repovi nasleđeni, čiji epilog je nepoznat. Prema mojim saznanjima, afera Heterland, da ga uzgled budi rečeno, mi smo pripremili projekat izgradnje nakon 2 godine od, po znacima navoda, završetka te afere. Kada je reč o aferi Heterland, krivci se, ili kako se to kaže formalnim jezikom, osumnjičeni se nalaze pred organima pravosuđa. Nestalo je 50 miliona dinara. Da tragedija bude veća, to je bio objekat namenjen deci sa posebnim potrebama. Ništa manja tragedija kada je reč o simbolici te velike krađe koja se desila u Vojvodini, vezana je za kliniku za ginekologiju i akušerstvo. Nestalo je prema nalazima veštaka u sudskom postupku 210 miliona dinara. Gde je nestalo? Nestalo je negde između oni koji su finansirali, pokrajinska vlada i njene odgovarajuće uprave i fondovi. Ko je za to odgovoran? Odgovorni su svi oni koji su finansirali, koji nisu tražili garancije za dobro izvršen posao, garancije poslovne banke za rok, koji nisu nalagali da se u posao uvode samo elitne kompanije sa najvećim rejtinzima. To se sve danas čini. Dakle, radimo sve suprotno ono što su oni radili. Evo, za 3 godine nismo imali ni jedan jedini problem. Da smo imali, verovatno biste vi to saznali, vi ili vaše kolege, i negde bi neko to javno objavio. Bilo je dosta problema. Od čega zavisi kad ćemo imati epilog ovih slučaja? Zavisi od pravosuđa koje nije efikasno, to svi veoma dobro znamo, koje nije ažurno, koje u jednim, rekao bih, u uslovima koji nisu dostojni građana koji traže pravdu, definišu i odgovaraju na ovakve slučajeve. Ako čekamo 3 ili 4 godine da nešto što je vidljivo golim okom treba da se presudi, naravno uz uvažanje procedure koja se nalazi u pravosudnim institucijama, onda možemo da govorimo o neefikasnosti pravosuđa. Uzgled, malo čas sam pomenuo, 104 krivične prijave kada je reč o proneveri u Fondu za nove tehnologije. Svega 3 ili 4 se nalaze u postupku pred sudskim organima. To je nešto sa čime mi nismo zadovoljni. Nestao je ogroman novac, po našim procenama između 250 i 300 miliona evra. Jednostavno nestalo. Dakle, ne možemo da obezbedimo ni novac, niti možemo da obezbedimo radove, niti neku robu. Jednostavno, nemamo mogućnosti da naplatimo ono što je neko prisvojio, a nije realizovao kada je reč o ugovorima koji su bili vezani za sve te velike projekte. Znate, kad građani slušaju da je toliki novac jednostavno nestao, kad to slušaju od predsjednika pokrajinske vlade, to obeshrabruje u smislu dostižnosti bilo kakve pravde i da je novac građana jednostavno nestao u nekim projektima i niko za to ne snosi odgovornost. To je prilično obeshrabrujuće. Jeste obeshrabrujuće, to je činjenica. Ja ne želim da ulepšavam stvari, govorim narodnim jezikom. Nestao je novac građana Vojvodine i to građani Vojvodine veoma dobro znaju i zato i verujem svoj glas između ostalog i ne daju onim političkim strankama koje su to dozvolile. Vidjet ćemo na narednim izborima da li su promenili mišljenje, ali ja mislim da smo uspjeli da politikom koja je potpuno nova, koja je u Vojvodini, rekao bih, negacija svega onoga što smo imali od 2000. do 2016. Da smo stvorili jednu vrstu klime koja će pomoći i pravosudnim organima da konačno donesu svoj sud. Neverovatne stvari su se događale i posebno na veoma osetljivim mestima. Znate, kada imate decu sa posebnim potrebama, kada imate kliniku gde treba da čekamo majke i decu koja dolaze na svet, o čemu onda govorimo? Govorimo o potpuno nehumanom načinu razmišljanja, osim o kriminalnom načinu razmišljanja. Govorimo o kriminalu. Govorimo o kriminalu, ali o toj vrsti kriminala koja je toliko odvojena, toliko zla, toliko pokvarena, toliko pakosna, na koju uzgled i pravosudni organi nemaju odgovor čitavo ovo vreme. I ja se trudim koliko god mogu i kad god imam priliku da veoma otvoreno o tome govorim, ali nažalost mnoge činjenice me demantuje. Oživljavanje sela je jedan od projekata koji ste vi nastavili. Taj projekat je započet i ranije u vreme prethodne vlasti. Dakle, konkurs za dodelu sredstava mladim parovima za kupovinu seoskih kuća po Vojvodini, oživljavanje ruralnih oblasti. Koliko kuća je predviđeno za ovu godinu? Za ovu godinu je preko raznih mehanizama koje smo u međuvremenu i definisali, preko dva konkretna mehanizma predviđeno da se kupi između 150 i 200 kuća. To sad zavisi od cene jedne kuće, jer imamo još jedan novi mehanizam koji smo ove godine uveli, mehanizam koji realizuje Pokrajinski sekretarijat za socijalnu zaštitu i ne govorimo samo o mladim bračnim parovima kroz mehanizam našeg fonda za ravnopravnost polova, već ove godine govorimo i o novom mehanizmu sa više od 160 miliona dinara kada je reč o parovima koji imaju treće, odnosno četvrto dete. Udvostručili smo sredstva za ovu namenu. Pomogla nam je odluka Vlade Republike Srbije da preuzme naknadu za treće dete, a mi smo zadržali obim finansiranja kada je reč o populacionoj politici, 600 miliona dinara na godišnjem nivou. Samo smo uveli dve dodatne mere. Jednu koja je vezana za isplatu naknade za nezaposlene majke, 15.000 dinara mesečno na 2 godine. Isplata je počela 1. februara, a drugu koja je vezana za kupovinu kuća, odnosno stambeno proširenje također za porodice sa 3 i 4 dece. Dakle, mi smo uveli još jednu meru i polako oživljavamo selo. Ako godišnje kupimo recimo između 200 i 300 kuća, što je naš plan, praktično svake godine bi jedno prosečno selo u Vojvodini na taj način bilo oživljeno. Da, uz te podatke valja podsjetiti, trećina opština u Vojvodini spada u nerazvijene. Je li to tačan podatak? To je tačan podatak. Imamo čak i jednu opštinu, Opovo, koja se nalazi u toj takozvanoj četvrtoj grupi kada je reč o nacionalnoj klasifikaciji stepena razvijenosti. Veliki broj je u trećoj kategoriji i mi činimo sve da kroz dodatne mehanizme, kroz, dakle, pre svega razvojne mehanizme koje promoviše i Razvojna agencija Vojvodine i kroz saradnju sa Vladom Republike Srbije pomognemo tim lokalnim samoupravama. Ima dosta posla, stanje nije idealno, ali kad mislim kažete, da... Kad stanje nije idealno, valja spomenuti... Ja ne želim da govorim da je sve sjajno. U tim opštinama ima dosta problema. Mnogi ljudi se iseljavaju. Čak polovina naseljenih mesta u Vojvodini nema kanalizaciju, 10% ni vodovod. Je li to tačno? To je zaista tačno, ali činimo sve da stvari menjamo. Pre 10-ak dana je puštena nova fabrika vode u Vršcu. U Zrenjaninu je konačno rešen problem sa fabrikom vode i ona se već nalazi u sistemu snabdevanja vodom. Pripremamo isti takav projekat za Kikindu. Novi Bečej je malo promenio odgovarajuću projektnu dokumentaciju, ali ćemo u drugoj polovini ove godine pokušati da započnemo sa izgradnjom fabrike vode u Novom Bečeju. Radimo puno kada je reč o prečistačima otpadnih voda. Govorite da je akcenat na ekologiji ove godine. Jeste, ove godine će akcenat biti na ekologiji. Na narednoj sednici Skupštine, to sam najavio, donećemo deklaraciju o zelenoj i čistoj Vojvodini. Hoćemo da pokrenemo sve škole, univerzitete, da kroz edukaciju mladih, kroz obrazovanje, ali i kroz mehanizme koje imamo, učinimo sve pre svega na ekološkoj, na jačanju ekološke svesti, na zaštiti životne sredine. Radimo 4 prečistača u ovoj godini u Malom Iđošu, u Bačkoj Topoli, u Srbobranu i Temerinu. 3 finansira pokrajinska vlada, a 1 finansira vlada Republike Srbije. Ima, dakle, puno pomaka, ali ima još dosta problema. Ja sam toga svestan. Jedan od njih je pitanje čistog Novog Sada. Nekada jedan od najčistijih gradova u staroj Jugoslaviji, danas ima preko 4000 divljih deponija. Kažu da je sav pretvoren. Tako se mogu pročitati i komentari u nekim tekstovima u jednu ogromnu deponiju. U planu je neka nova regionalna deponija na kojoj će biti odlagano smeće iz još 7 okolnih gradova itd. Kako rešiti taj problem i koji bi mogući rok mogao biti? To zanima Novosađane. Pa grad Novi Sad i opštine koje će zajedno pripremiti projekat za izgradnju regionalne deponije moraju što pre donositi odluku kada je o tome reč. Moraju, dakle, pripremiti projekat. Mi ćemo pomoći, ali je to pre svega na njima. Zakon definiše nadležnosti u ovom slučaju. Grad Novi Sad i opštine su nadležne da taj projekat pripreme, da što pre ono smeće koje se nalazi preko puta Rodića, to je Novosađanima poznato, na autoputu, bude deo naše istorije. Prema informacijama koje ja imam, grad je ubrzao procedure za pripremu projektne dokumentacije, za dozvole i tražit će, prepostavljam, partnere u zemlji i inostranstvu da taj posao u ovoj ili sljedećoj godini započne. Hvala vam, mi ćemo nastaviti za neki minut. Dobrodošli natrag. Gost Upitnika je Igor Mirović, predsjednik vlade Autonomne pokrajine Vojvodine i funkcioner Srpske napredne stranke. Gospodine Miroviću, protesti su i u Novom Sadu i još nekim gradovima Vojvodine. Opozicija i u pokrajini je bojkotovala sednicu pokrajinske skupštine. Pa čak i Liga socijaldemokrata Vojvodine, tu su bili prisutni, ako se ne varam, jedino radikali. Da li su vanredni izbori rešenje za ovakvu situaciju? Pa sasvim sigurno izbori predstavljaju mogućnost i kroz istoriju političkog života su uvek bili način da se razreši nekakav nesporazum koji postoji na političkoj sceni, ali šta reći kada opozicija ne želi izbore? O tome mi se nalazimo u jednoj... Oni zahtevaju ravnopravne izborne uslove. Zahtevaju stvaranje normalnih izbornih uslova. Na protestima se uglavnom čuju razne ružne reči, uvrede, čuju se zahtevi za nekom vrstom nasilne političke akcije. Veoma je teško govoriti o tome šta su zahtevi opozicije kada se ti zahtevi menjaju iz dana u dan, kada opoziciju predvodi Sergej Trifunović ili kada je predvodi vaš bivši kolega Milojko Pantić, kada čujemo razne teze koje su zaista neprimerene kada je reč o... Da, ima tu i lidera parlamentarnih stranaka. Ima i lidera parlamentarnih stranaka, ali su oni nekako sakriveni. Pretpostavljam da zbog sopstvenog niskog rejtinga žele da se sakriju i da u prvi plan gurnu neke nove ljude koji se očigledno ne snalaze u političkim vodama. Mislim da je to preraslo u neku vrstu cirkusa i da mi ne možemo da razaznamo šta su njihovi zahtevi. Da li oni žele izbore, da li ne žele izbore, da li žele promenu odgovarajućih zakona, kog zakona, da li izbornog zakona koji je na snazi već ne znam koliko, 15 godina, čini mi se i više od 2000-te. Da li se takva pitanja rešavaju dijalogom između vlasti i opozicije? Mi se sećamo čak i u vreme 90-ih godina, recimo, postojali su okrugli stolovi vlasti i opozicije o izbornim uslovima. Da li je to moguće u današnje vreme? Znate šta, sigurno je dijalog dobra forma. Razgovor je sigurno bolja forma nego ulica. Ali se postavlja pitanje načina i manifestacije i, rekao bih, mehanizama koji treba da dovedu do tog dijaloga. Ukoliko se to traži na ulici, ukoliko protestanti žele da kroz proteste i jedino kroz proteste definišu svoju politiku, ukoliko je cilj da se napuste svi parlamenti, da se politika vrati na ulicu, onda oni pokazuju da ne žele dijalog. Dijalog se vodi u parlamentu. Oni su recimo napustili Skupštinu Vojvodine režirajući jedan incident koji jednostavno u Skupštini Vojvodine nikada nije bilo incidenata. Skupština Vojvodine je uvek delovala čak i u ona ranija vremena kao mesto prilično visoke političke kulture i sada režiraju incident da bi napustili Skupštinu. Vidimo neku vrstu, rekao bih, grube političke akcije koja nas odvaja od dijaloga. Svakako da je bolje razgovarati, ali mesto je u parlamentu Republike Srbije, u Skupštini Autonomne pokrajine Vojvodine, u skupštinama gradova i opština i mislim da ukoliko na taj način definišu svoju politiku da će možda dobiti neki poen više. Ali da vam kažem nešto. Politička borba je konkurentska politička borba. Svuda i na svakom mestu u svetu. Nama odgovara, kad tako gledate stvari, da se u ovom jalovom, bezidejnom procesu, nazovimo to demonstracija, definišu ciljevi opozicionih stranaka. Zato što ti protesti nemaju snagu, zato što ih predvode ljudi koji nemaju ugled i zato što građani Republike Srbije te ljude ne žele da prihvate. Što znači da će naša politička konkurencija na predstojećim izborima imati malo glasova. Što znači da ćemo mi na narednim izborima pobediti. Kad tako postavite stvari, onda je jasno da ovakav način vođenja politike kada je reč o opozicionim političkim strankama je unapred osuđen na propast. To je nešto što je za nas dobra stvar, jer ovo nije dečija igra, ovo je oštra konkurentska borba, borba ideja, borba programa, pa ako hoćete i borba ličnosti. Na jednoj strani imate Aleksandra Vučića, na jednoj strani imate Anu Brnabić, imate druge ljude koji vode ovu zemlju i koji pokazuju rezultate, čiji radni dan je popunjen konkretnim stvarima, dovođenjem investitora, novim ugovorima, imate one druge na drugoj strani čiji je radni dan popunjen tvitovima. Valjda će građani znati da izaberu. Da, ali predsjednik Vučić također iskazuje razumevanje za jedan broj građana koji protestuju i za njihovo nezadovoljstvo. I upravo je u tom cilju i pokrenuta kampanja Budućnost Srbije u kojoj sami učestvujete. Dakle, nije u pitanju jednostavna matematika, odnos političkih snaga na izborima, nego i rješavanje određenih problema građana. Nisam rekao da je u pitanju matematika. Govorio sam o politici. Šta je politika ljudi i stranaka koji se nalaze iza ljudi koji protestuju? Politika je apsolutno nešto što je pokazalo svoj rezultat u periodu od 2000. do 2012. odnosno u Vojvodini do 2016. I čini mi se da sa tim ljudima, sa takvom politikom koja sada kroz neke nove, umivene predvodnike te politike želi da ponovo dominira našom zemljom, čini mi se da građani to ne žele i da ne mogu da prihvate. I dijalog je potreban, moramo čuti šta ljudi misle. Predsjednik već u petak nastavlja sa obilaskom naše zemlje, obilaskom Sremskog okruga. Kampanja u kojoj je on zapravo i u kojoj smo zajedno svi, koja jednostavno u ovom trenutku, ona je potrebna Srbiji da bi videli šta se dešava u opštinama. Je li to predizborna kampanja u neku ruku? Možete li proceniti, hoće li biti vanrednih parlamentarnih izbora, pa i pokrajinskih? Pre svega želimo da čujemo šta ljudi misle. I to je bila ideja unutar Srpske napredne stranke i gospodin Vučić je rekao da trpi veliki pritisak članstva i rukovodstva da se raspišu izbori. Jeste li vi lično za izbore? Ja sam pre svega za to da one važne stvari koje smo obećali građanima naše zemlje provedemo do kraja. Govorili smo o nekim stvarima i o ovoj emisiji. Građani očekuju konkretne rezultate, očekuju da rekonstruišemo bolnice i škole, očekuju nove projekte, nove investicije, očekuju nove kompanije. Pogledajte, juče je važna vest, najvažnija vest, da se čeka odluka nemačkog Volkswagena da investira u Srbiju. Pre svega sam za to, a izbori će doći veoma brzo. Za 3-4 meseca ulazimo u izbornu godinu. I kada uporedimo, dakle, politiku koja je u ovom trenutku veoma snažna, ima konkretne rezultate, politiku koju predvodi predsjednik. I kada pogledamo šta su poruke onih ljudi koji protestuju i koji predvode, bolje rečeno, one nezadovoljne ljude na ulicama, onda vidimo da je razlika jasno vidljiva, jasno merljiva. Želeo sam da kažem da je kampanja koja govori o budućnosti Srbije važna da bi saslušali ljudi u svakoj opštini, videli šta su problemi. Mi smo recimo u obilasku Južnog Banata, u obilasku južnobanatskih opština videli mnoge probleme koje smo veoma brzo počeli da rešavamo. U Opovu smo već 10-ak dana nakon predsjednikovog obilaska obezbedili odgovarajuća sredstva za dom zdravlja, nabavili neke uređaje za dijagnostiku. Prema tome, ta kampanja je isto vezana za ovu tezu o kojoj govorim, za konkretne i merljive i vidljive rezultate. Vi ste jedan od najiskusnijih političara u srpskoj politici. Oko 3 decenije ste, koliko znam, prisutni u politici u Srpskoj naprednoj stranci od osnivanja, pre toga u Srpskoj radikalnoj stranci. Kako gledate na poziciju Srpske napredne stranke danas, s obzirom na kritike dela opozicije, na račun metoda, kako oni kažu, njene vladavine, od parlamenta do lokalne vlasti, od odbijanja bilo kakvog dijaloga sa opozicijom do rigidnog stava na bilo kakvu kritiku? Ne mogu da se složim sa vašim tezama. Pre svega, a pretpostavljam da su to i teze dela opozicionih stranaka i njihovih lidera. Pre svega imamo veoma snažnog lidera. Njegov rad je vidljiv. I građani ga podržavaju. Podrška koju on uživa je velika i u zemlji i u svetu. I sad ja ne mogu, šta sad ja mogu njima da kažem, osim da je to jedna činjenica. Oni za 12, odnosno 16 godina svoje vladavine nisu uspjeli da izgrade politiku i da promovišu lidera koji može da konkuriše Aleksandru Vučiću. To je prva stvar. Druga stvar, nisu uspjeli da stvore organizaciju koja će omogućiti da se ova politika provodi u celoj našoj zemlji. I to je veoma važno. Ne možete na Twitteru, na Instagramu ili na društvenim mrežama da vodite politiku jedne opštine, jednog grada ili, zamislite, oni bi želeli cele naše zemlje. I treće, morate imati politiku i morate imati ideje. One ideje koje će donositi konkretnu korist građanima. Ideje kako da se poveća broj zaposlenih u našoj zemlji, kako da se izgrade nove industrijske zone, kako da se urede javne finansije, kako da se privuku investitori, kako da se rešavaju infrastrukturni problemi. To sve ne vidimo na opozicionoj strani. I sada, kada to sve izanalizirate, vidite da nije zaista čudno što je Srpska napredna stranka popularna, što ima podršku više od 50% građana. I nije zaista čudno što svi oni koji to nisu, dakle nisu ni dovoljno snažni kao ljudi koji vode Srpsku naprednu stranku, nisu ni dovoljno profesionalni, dovoljno odgovorni, nisu ni dovoljno hrabri da priznaju svoje greške poput ovih grešaka koje su bile u Vojvodini do 2016. Pazite, nestalo je 300 miliona evra. Pa neko treba da kaže da, krivi smo za to. Umjesto toga imamo, dakle, čitav niz, slažem se, ali neko i u političkom smislu treba da kaže to što je rađeno u Vojvodini u naše ime nije rađeno dobro. Oni nemaju čak ni toliko elementarnih hrabrosti da to priznaju. I kada sve to stavite na jedan tas, onda vidite da ova naša politika jednostavno sa pravom dobija poverenje građana. Hvala vam lepo što ste bili gost Upitnika. Želim vam uspeh u radu. Hvala i vam. Hvala i vam, poštovani gledaoci. Laku noć.